Ne samo da smo izdali i ubili Isusa, Sina Božijeg, mi nosimo i obožavamo oruđe njegovog ubijstva, obdarujući križ svetošću. Tako vjerujemo da to nije bilo ubojstvo, već iskupiteljska žrtva koju nam je sam Bog navodno želio. Toliko smo htjeli da opravdamo svoj zločin, da smo ovo ubijstvo nazvali iskupiteljskom žrtvom. I to je postalo osnova kršćanstva. I prema dogmama religije sada možemo računati i na raj i vječni život. Vjeruje se da je Sin Božji uzeo na sebe grijehe svih ljudi tako što je bio razapet na križu. Navodno, Bog je žrtvovao vlastitog Sina zarad našeg spasenja. Religija kršćanstva počiva na ovom postulatu. Pogledajmo ovo detaljnije, iskreno i otvoreno. Svi smo mi potomci onih koji su stajali i gledali Isusa kako pati na križu. Mi smo potomci onih koji su to vidjeli i nisu učinili ništa da ga spasi. Njega koji je došao ljudima i donio ljubav Božju, direktan put ka spasenju. Mi smo potomci onih koji su podržali pogubljenje Sina Božijeg. Danas su nam svećenici rekli da je Isusovo raspeće neophodna žrtva za koju smo navodno dobili šansu za vječni život. Tako su opravdali ubistvo onoga koji se bio zamjerio moćnim svećenicima toga vremena. Ali da li je Kristovo raspeće zaista bila žrtva iskupljenja za nas? Hajde da to shvatimo. Ovo je veoma važno pitanje. Za početak, da li je Isus na kraju umro? Ako u ovom kontekstu uzmemo u obzir da je Isus bio žrtva koja je data za nas, onda je morao umrijeti. Teoriju o žrtvi iskupljenja detaljno je razradio Pavle, nazvan apostol u svojim poslanicama. Pavle Jevrejima 9.15 kaže: zato je Krist posrednik Novog Saveza kako bi oni koji su pozvani dobili obećanje vječnog nasljedstva, jer je on umro da bi oni otkupninom bili oslobođeni od prijestupa počinjenih pod prijašnjim savezom. Jer gdje je posrijedi savez s Bogom, mora se dogoditi smrt onoga koji je posredovao u sklapanju saveza. Naime, savez je pravomoćan tek nakon smrti, jer on ne vrijedi sve dok je živ onaj koji je posredovao u sklapanju saveza. Da, po zakonu se gotovo sve čisti krvlju, bez prolijevanja krvi nema oproštenja. To jest, prema Pavlu, žrtva iskupljenja se smatra valjanom samo ako onaj koji je žrtvovan umre. U ovom slučaju, žrtva je Isus. Ali da li je on umro? Zaista, nakon raspeća, Isus je došao svojim učenicima, vidjeli su rane na njegovom tijelu. Evanđelje po Luki kaže: dok su o tome govorili, Isus je stao među njih i rekao im: mir vama. A oni su uplašeni, puni straha, pomislili da vide duha. Ali on im je rekao: zašto ste se prepali? Zašto se sumnje javljaju srcima vašim? Pogledajte ruke moje i noge moje, to sam ja. Opipajte me, vidjet ćete, jer duh nema meso i kosti, kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokazao im je ruke i noge. I dok od radosti još nisu vjerovali, nego su se čudili, upitao ih je: imate li ovdje što za jelo? Pružili su mu komad pečene ribe i on ju je uzeo i pojeo pred njihovim očima. Prema Luki, Isus je došao do učenika u svom tijelu, jeo s njima i pokazao im svoje rane. I ne samo to, on je također posramio svoje učenike jer su mislili da je on duh. Ispostavilo se da je Isus preživio. Pa gdje je onda žrtva? Ili se predomislio da postane žrtva? Šta se onda dešava da ne vidimo spasenje? Uostalom, prema pričama svećenika, Isus je zbog toga morao umrijeti. Ispostavilo se da smo prevareni. A sada otkrivamo najveću obmanu na svijetu, a to je da nije bilo nikakve žrtve otkupljenja, jer
da bi bilo, jel bi bilo žrtve samo ako bi Isus umro, a on je bio živ. A ako nije bilo žrtve, onda ispada da su nas svećenici lagali 2000 godina. Oni su sami smislili ovu prevaru. Kršćani, a sada ću vam postaviti pitanje na koje svatko treba odgovoriti za sebe. Razmislite o tome, kako je Bog mogao dati svoga sina kao žrtvu? Kako je to moguće? U prilog tome, takve riječi se obično navode iz Evanđelja po Ivanu. Jer Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina da nitko tko vjeruje u njega ne propadne, nego da ima vječni život. A gdje piše da je Bog dao sina da bude žrtvovan kako bi umro? A šta bi mogao biti motiv za žrtvu ako je Isus Krist već svima otvorio put ka spasenju u svom učenju o ljubavi prema Bogu? I po njihovoj logici, Bog se bavi žrtvovanjem, ali žrtva se uvijek nekome prinosi. Ali ispada da je Bog žrtvovao vlastitog sina samom sebi. Zašto je Bogu potrebna takva žrtva? Kome je dakle Bog navodno žrtvovao svog sina? Sotoni? Ispada da Bog trguje svojom djecom sa đavom. Dakle, đavo je toliko jak, je li tako? Tako ispada. A s druge strane, ako je Bog dao svog sina kao žrtvu, a njegov sin bi umro, onda ispada da je sin Boži smrtan. Uostalom, umro je, a to znači da Sotona vlada njime, uzimajući sina Boga sebi, također se ne računa. Kao rezultat toga, Isus je ostao živ u tijelu i ostao je u tijelu. A ako on nije mrtav, onda ne može biti žrtva. Ako se svađamo, kako kažu svećenici, ispada da je Bog prvo žrtvovao svog jedinorođenog sina da bi nas spasio, a onda je pažljivo pogledao nas budale i predomislio se. Je li tako? To je upravo ono što nam je rečeno. I mi na ovaj način žrtvujemo sebe svećenicima za njihove bajke. Zamislite, došao sam u hram, dao $100 svećeniku i rekao, evo, darim vam za hram, a onda odem poslije službe, uzmem mu i $100 nazad i kažem, ali ja sam ih već dao. Živimo kao idioti i naš svijet je idiotski. Tretiramo se kao ovce jer se ponašamo kao ovce. Prema teoriji iskupljenja, Isus se iskupio za prvobitni grijeh Adama i Eve. A kao što znamo, nakon pada prvih ljudi, neprolazno ljudsko tijelo postalo je podložno bolestima, starenju i fizičkoj smrti. Ali ako je Isus iskupio izvorni grijeh, zašto naša tijela nisu prestala da se razboljevaju i stare? Rečeno nam je da je Isus smrću pregazio smrt. Ispada da je smrt uništena i da je više nema. Ako je to slučaj, zašto onda naša tijela umiru ako ju je on pogazio? Isus je otišao u tijelu prema njihovim vlastitim riječima i njihovoj priči koju su napisali za nas. A zašto mi ne odemo kao Isus pošto je po njima smrću pregazio smrt? Kada to pitamo, obećano nam je da ćemo nakon presude ustati u tijelima. Pa obećajemo da ćemo svešteniku dati novac nakon suđenja. Ako se tako odlučimo, onda će sve laži i sva svađa između svećenika vrlo brzo prestati, tada će ovi licemjeri prestati da se međusobno bore za naše novčanike i razbježat će se. Jer narodu se više neće moći sjediti za vratom. Ostaće samo oni svećenici koji istinski vole Boga. Onaj ko nije lijen da prvi ode na posao da zaradi za život. I poslije posla također služi Bogu ne za novac, već po nalogu srca. Jer istinsko služenje Bogu se ne zarađuje. Takvi pravi duhovnici se neće međusobno svađati za parohije i vlast nad nama. Neće uzimati nešto jedni od drugih i neće dizati ljude jedni protiv drugih.
Sada imamo samo dva načina. Ili ćemo izabrati put poštenja, promijeniti sve i slijediti Isusa Krista do jedinog Boga, ili će nas uništiti zvijer sudnjega časa, klimatski Kerber, to je sve. I on je već stigao. Neka izađu svi oni koji sebe nazivaju posrednicima između Boga i čovjeka i pokažu da su oni posrednici. Neka svojim molitvama zaustave klimatskog Kerbera. Svi su oni obdareni moći nad nama i nad svakim stvorenjem na zemlji. Zar nam tako ne govori? Ako ih je Bog postavio za posrednike na osnovu Biblije i Talmuda, neka izađu i pokažu nam svoju moć koju im je Bog dao. Kažu da ih je Bog opunomoćio. Samo oni ne pokazuju moć nad nama, koju su im dali političari i strukture moći, od kojih bi u teoriji trebali biti odvojeni, nego neka pokažu svoju moć koja im je data nad prirodom. Moćni su nad svakim stvorenjem. Neka zaustave klimatske promjene snagom molitve, ako je imaju. A mi ćemo vidjeti. Na kraju krajeva, kak su sebe nazivali univerzalnim. Ako oni kontrolišu svemir, onda neka zaustave klimatskog Kerbera, ako mogu. A ako Kerber nestane, ako nas nastavi uništavati, onda je sve ovo glupost. A mi im dajemo novac. Dok im nosimo pare, oni su univerzalni. Ali ako treba zaustaviti klimatskog Kerbera, pa onda je sve je po Božjoj volji. U svijetu, od svih religija, kršćanstvo je najbrojnije. Nas je 2,5 milijardi kršćana i svi misle da slijede Krista. A zašto onda još uvijek postoje ratovi? Zašto i dalje krizemo jedni druge za grlo? Na kraju krajeva, Isus nas je još nešto naučio u Evanđelju po Ivanu. Novu vam zapovijed dajem, ljubite jedan drugoga, kao što sam ja ljubio vas, tako i vi ljubite jedan drugoga. Po tome će svi znati da ste moji učenici, ako budete ljubili jedan drugoga. Evanđelje po Ivanu 13.34-35. Zašto onda nema ljubavi i poštovanja, čak ni među nama? Recite mi, kršćani, da li i dalje mislite da će vam Kristova žrtva pomoći da dođete u raj? Ili mislite da su vaše majke i očevi, vaši preci, stigli tamo? Zbog čega? Jer su jedan drugoga gazili i pljuvali u leđa. Evo odgovora, gdje je pravo kršćanstvo? Sahranjeno je sa pravim Isusovim sljedbenicima. Prava učenja Isusa Krista su bila iskrivljena. Dodani su magija i rituali kako bi privukli pažnju gomile. Recite mi, da li je Isus trčao sa kadilom, svirao na orguljama, pjevao pjesme, izvodio obrede? Šta je Isus Krist rekao? Zar ne znate da ste vi hram Božji i da Duh Božji prebiva u nama? I rekao je, kraljevstvo Božje ne dolazi tako da se može vidjeti. Ljudi neće reći, evo ovdje je ili ondje je, jer evo kraljevstvo je Božje među vama. Raj se postiže unutrašnjim duhovnim radom, isticanjem Božje ljubavi. I kako je ovdje sve izopačeno, stvoreni su posrednici i pažnja se preusmjerila na vanjske obavezne obrede koje mogu obavljati samo posrednici. Ako niste dolazili u crkvu, niste se bavili kanibalizmom, makar i simbolično, to jest niste se jednom sedmično prečestili tijelom i krvlju Kristovom, onda ste već grešnik. Već ste dužni novac svećeniku. I da li je ovo simbolički kanibalizam? Ali šta je sa činjenicama koje su dostupne svjetskoj zajednici? Lančansko čudo i druga euharistijska čuda širom svijeta. Ali šta je sa obavezom svakog vjernika za vrijeme sakramenta da vjeruje i ne sumnja da sada jede Isusovu krv i tijelo? Koliko možete da lažete?
Budimo iskreni. Ako pratimo ova iskrivljenja, onda svi trebamo iskreno priznati da smo satanisti. Bavimo se simonijom, oponašamo u materijalnom svijetu ono što se dogodilo u duhovnom svijetu. Na kraju krajeva, Isus Krist je govorio o kruhu nebeskom i o vinu u carstvu Božje. Ali kažem vam, od sada neću piti od ovoga roda trsova do onoga dana kada ga budem pio novoga s vama u kraljevstvu Oca svojega. Ovo je kruh koji je sišao s neba. To nije kao kad se praoci vaši jeli, a ipak umrli. Tko se hrani ovim kruhom, živjet će vječno. Moramo izabrati koga ćemo slijediti, smrtnike ili Isusa Krista. Isus Krist dao je ljubav Božju i rekao da smo jednaki i da nema moći jednih na drugim. Ali ovo nije interesantno moćnicima ovog svijeta. Kakav bi car podržao takvu religiju? Caru treba za narod štap i mrkva za obećana za kasnije. A Isus Krist je rekao da ovdje i sada stičemo Duha Svetog. Ako ne zaslužujete dženet tokom svog života, onda nakon smrti nećete dobiti dženet. Ako smo pravi vjernici, onda otklonimo sve laži i gluposti i zaustavimo sve razlike među nama i slijedimo Isusa Krista. Zamislite samo da smo zaista slijedili Isusa Krista, da li bi sada bilo ratova, nasira, gladi? Naravno da ne. Da su kršćani zaista slijedili Isusa, tada bi davno bio mir u cijelom svijetu, red, pravda, odnosno kreativno društvo, a možda čak i idealno društvo, odnosno raj na zemlji. Ali u našem svijetu sve je potpuno drugačije. Vidimo kako se svećenici međusobno bore za imovinu, za povećanje svog bogatstva i moći, za gomilanje. Kako se bore jedan s drugim? Da li se neko od njih bori da spasi duše vjernika? Nitko. Bore se samo za svoje novčanike, za naše novčanike. Vidite, više crkava je postavljeno nego bolnica. U svakom selu u kojem žive čak 3 čovjeka sigurno će postojati crkva. Svaka zemlja ima najviše banaka i crkva. Ali zašto nema reda i ljubavi? Zašto se ne poštuju zavjeti koje je Isus Krist donio? Zašto je svijet ovakav? Gdje je sve ono o čemu je Isus Krist učio? Vrijeme je da svi odrastemo i shvatimo da je vrijeme bajki prošlo. Sada, kao što smo već rekli, imamo samo 2 načina. Ili ćemo obnoviti Isusovo učenje i slijediti ga, ili ćemo biti uništeni u posljednjim vremenima.